Pozdrav svima, dragi gledatelji, dobro došli na kanal Classic Games. Evo, ovaj video je posvećen kad je u pitanju Noćna mora Željka Malnara, koja će zasigurno mnogima ostati u trajnom sjećanju. Pa ću vam pogledati, znači, neke isječke video zapisa od zanimljivih likova, znači, naravno, Željka Malnara, Ševe, Lakija, Stankeca, Brace, Jarana i tako dalje. Pa možemo krenuti sa nekim uvodom što se tiče Noćne more, da se malo nasmijemo. Mislim, bilo iz jedne emisije, to bio doček nove godine, najšće vam ste vidjeli ste. Ona žena što je upala, ne znam kako se zove, zaboravio sam sve likove. Znam, one najglavnije, jel? A bili su svi legende koji su sudjelovali u toj emisiji, jel tako? Ljudi moji, evo, vidite po ovim filmima da sam prošao čitav svijet i završio u maloj klaustrofobičnoj Hrvatskoj. Tako se osjećam jadno. Željko Malnar, glavni voditelj, evo, emisije Noćna mora, u jednom od njegovih govora, što zezanskih, što bilo i ozbiljnih, naravno. Ajmo dalje. Nemam što za riječ. Is it he has got nothing to say? Are you married? Is he married? Is he no. He's a virgin. He never had a... Never had sex? Ben? Not yet! God. Are we ready? Yes. You ready? Ajde, ževa, uzmi loptu, ajde ti prvi bac. Should we do this? Yeah. Oh, yeah. Evo, pokojni Ševo je bila sigurno jedna od top vrhu emisija kada je došao u goste. Nevjerovatno, košarkaš NBA lige Dennis Rodman. Ja tu i Ševa se malo bacao loptu u koš, Ševa pogodio, a Dennis Rodman profula, nevjerovatno. Pokojni Ševa. Ali stvarno, lik bio legenda. Pa i ostao, ajmo dalje. Kao što sam rekao, sam je Vlado Matijević. To je sol. Nekom je sol, nekom je vodu podsolio. To je H2O. Pa mislim, nemojte prijaviti budalu mene. Oprosti, da li je? Kao što sam rekao, s nama je Vlado Matijević. To je sol. Pa nekom je sol, nekom je vodu podsolio. A pljoba je ovo. Hajde, molim te. Hajde. Šta fali ništa? Ma da. Dobro, ja ću popit ovim pitanje. Dobro, hajde, može, izvolite, da krenemo. Ovo je prirodna izborska, ovo je malo... Nije svega dobio već. Dobro, već, gospodine Vlade. Slušajte pažljivo, imate Joker, što znate sve, i tako? Da.
pitanje... Znam, sve mi je jasno. U kojem mjesecu je bila Oktobarska revolucija? Pod A, u listopadu, pod B, u prosincu, pod C, u travnju ili pod D, u srpnju? Ako to znate, to je dobro. Imate vremena, ne morate žuriti. Pa ne. Pa dobro, pitanje je jednostavno, ali nije baš tako jednostavno. Razmislite, imate malo... Malo, probudite se. Naravno, pokušajte pročitati, pa ćete priču dobiti prijatelja koji će pomoći. U kojem mjesecu je bila, ajde. U kojem mjesecu je bila oktobarska revolucija? U listopadu, prosincu, travnju ili srpnju? Da, halo, hoćete pomoći Jaranu, molim vas? Halo. Jako je, viš, ajde. Jesi spreman za treće pitanje? Jesam. Sigurno? Ali ne, bez provokacije. Nema provokacije tebi mi ako to ja nisam ne govorio. Sad opet neko. Braćo Jaran. Ovo isto bilo top od emisije Noćna mora. Jaran je natjecatelj u kvizu. Ko želi biti milijunaš, braćo voditelj. I onda Jaran uvijek čudna pitanja postavi zbunega. A stvarno je emisija bila vrhova. Ništa, idemo dalje. Jel bi mogao, molim te, pantomimom odglumit vjevericu? Hvala. Već nisam duo to gradio. A mogu je? A prodaje u fore, Bog te ubio. I vevericu su prodali. Evo je laki pokojni. Počivao mir, legenda. Ovo isto je jedna od njegovih boljih scena u nastupima. On se kao me smije. Ba moram. Kad ti znaš o mravima? Ovo je priča te o mravima. Mal ti, to je doma se živote. Gdje su mravinak? Kola se stavlja? Keže, tiče je kanalija, ja... Stanke se. Stanke se. Stanke se samo kuzi. Ne možete svi tri pričat u isto vrijeme. Ovo nije gostiona. Pa to je kad sam... jedan priča, drugi šuti. Ja vem, ja Stanke, da... kako si ti proslavio? Ja ovako, malo... Evo, drugi moji Stankec, za kraj, pokojni Stankec isto umro. Znači, Noćna mora, davno se prestala emitirat. Ona ekipa sa Malnarom i mislim kao je Ševa umro da je to bio kraj. One klasične Noćne more. Znači, vjerovatno sami znate. Dosta ih je preminulo, nažalost, ali tako je to. Ovo su nas zabavljali davno, svake subote. Subota na nedlju, noć, cijelu noć do ujutru. I to je bila vrhunska zabava, gledanost velika. Što se mene tiče, ja sam uživao gledajući te emisije. Hvala, dragi moji, toliko. Dragi gledatelji. Ako vam se sviđa ovaj video, kada pitaju Noćna mora za sjećanje, lajkajte, komentirajte i pretplatite se na kanal i posjetite zabavni net, motivacijone priče, zabavni net info, znači samo točka info, motivacijone priče, točka com. I evo, moji top YouTube pratitelji, TV Lički Vepor, Snježana Mijatović, Greville Cupido i Krešu Carina sam
Znači, Krešo Carin, Slobodica isto moj pratitelj kanala. Eto, posjetite njihove kanale. Pretplatite se na njihove kanale, ima zanimljivog sadržaja toliko. Lijep pozdrav.